uključite sva čula. Vrijeme je za gast. Sve od gastronomije do turizma. 7 sajmova u jedno. Od 4. do 8. ožujka u Splitu na Žnjanu, sajam Gast. Dobrodošli. Je dio Domogrupe iz Belgije. Domogrupa je jedna od najvećih u svijetu, a specijalizirali su za umjetne površine. Namgras je prekrasan pokrivač za vašu okućnicu, travnjake, vrtove. Trava koja uvijek ostaje prekrasno zelena, ne traži zalijevanje i pušta vas na miru. Također pokrivamo zelenim pokrivačem golf terene, nogometne i dječja igrališta, hotelske eksterijere i ostale javne površine. Na našu zelenu travu dajemo garanciju od 8 godina. Jamčimo da u našem proizvodu nema teških metala, otporan je na UV zrake, ne mijenja boju, sunce nema štetnih utjecaja, a jednostavno je i lako za održavanje. Nudimo vam najbolje zeleno rješenje. Kositi, zalijevati, ostavite to prošlosti. Garantiramo vam specijalan, prirodan izgled trave i kombiniramo dinamiku sa komforom i luksuzom. Ukoliko želite kvalitetu, dugogodišnju garanciju, mi vam to jamčimo. Zato izaberite našu zelenu travu. This morning.